Nogometaši Rijeke pobjedili su Krško 2:0 u posljednjoj pripremnoj utakmici pred nastavak proljetnog dijela HNL-a. Slovenski prvoligaš je čvrsto i taktički disciplinirano stajao na terenu, tako da je prvi dio utakmice bio siromašan što se tiče prilika i golova. Tek u nastavku utakmici Rijeka je počela nalaziti pukotine u obrani Krškog. Prvi pogodak je pao u 58. minuti. Kvržić je ubacio u kazneni prostor, loptu je osvojio Pavičić i sigurno matirao vratara za 1:0 Rijeke. Već 7 minuta kasnije Rijeka postiže novi pogodak. Božinov je odličnom dugom loptom uposlio Črnica. Nakon kombinacije Dangubić-Kvržić, lopta ponovo dolazi do Črnica koji ima lagan posao gurnuti loptu u praznu mrežu. Vratarima Slugi i Prskalu pripalo je po jedno poluvrijeme i dok Sluga u prvom nije imao puno posla, Prskalo se u drugom poluvremenu iskazao dvijema sjajnim obranama. U 77. minuti Mujan je proigrao Mandića koji je ostao sam pred golom Rijeke, ali 100% šansu brani Prskalo. U 84. minuti Prskalo je ponovo na visini zadatka. Nakon pogreške Mavrijasa, Vidović se sjurio sam prema golu, ali Prskalo ostaje nesavladiv. Bila je ovo posljednja provjera prije nastavka sezone i domaćeg ogleda s Istrom. Utakmica je na rasporedu u subotu 10. veljače s početkom u 15 sati.